A? Što? Fantazija? A? Dobro miriše. Hej, što je s doručkom, Sebastijane? Oprosti, tata, moram ići. Taj dječak. Sebastijane, morao sam izaći. Ako nisi doručkovao, posluži se jabukom. Samo jednom. Ugodno čitanje. Vidimo se, Korijandar. Bila je jasna noć. Svjetlost krijesnice obasjavala je prostranstvo neba. Dobrodošao u fantaziju. Sebastijan je zurio u čudnovat toranj bjelokosti, srce fantazije i dom vladarice Smihuljice. Kao i mnogo puta prije, njegova ga je ljepota ostavljala bez daha. Zlo se širi fantazijom. Ono je kao kuga. O, vladarice Smihuljice, nešto moramo učiniti. Sebastijane, znala sam da ćeš doći. Vladarice, što se to događa? Ti kipovi su... To nisu kipovi. Želiš reći? Da, oni su živi stanovnici fantazije. Ili bar su to bili. U svom srcu Sebastijan je znao da je to povezano s krikom koji ga je doveo u fantaziju. Nitko od nas ne zna što se događa. Napada iznenada, pojedince ili cijela plemena. Trebamo tvoju pomoć, Sebastijan. Ali on je samo dijete. Što on tu može? Što tu itko može? Glava ti je u pravu, Smihuljice. Što ja tu mogu? Moraš naći to zlo, Sebastijane, prije nego ono nađe sve nas. Ali gdje da tražim? Slijedi svoje srce, Sebastijane. Ono će te voditi. Sebastijan je i prije pomogao vladarici Smihuljici. Uvijek je bilo isto. Ma koliko se Sebastijan kolebao, ona je uvijek bila spremna žrtvovati fantaziju vjerujući mu. Uvijek je bila u pravu sve do sada. Aurin sjaj bljedi. To je znak da će zlo preplaviti svu fantaziju. Ako se to nastavi i aura izgubi sav svoj sjaj, bit će to znak da sva pravda i dobro iz fantazije nestaju. Zavladat će zlo. Pokušat ću. Ne brini se, Sebastijane, ja sam uz tebe. Korijenko! Ima moju sestru, Sebastijane. Što god to bilo, pronaći ćemo ga. Dok u to nisu uključena čudovišta ili slično. I da se ja bojim, Korijenko se nikoga ne boji. Mogu li ja pomoći? Spotakog se. Uvijek se pojaviš baš kada te najviše trebam. Zaboravljaš, Sebastijane. Zato dobri zmajevi i postoje. Uz takvo neprestano živciranje vrlo brzo ću izgubiti lišće. Izrašće ti novo. Idemo. Tu smo! Drži se, Sebastijane! Ti si uvijek žedan, Korijenko. Rekao sam ti da se držiš. Ja tvrdim, kad bi drveće namjeravalo letiti, rašlapimo perje, a ne lišće. Potok. Korijenko, ne! Zlo je u vodi, Korijenko. Mora biti. Nešto u vodi jest ono što sve pretvara u kipove. A ja sam je zamalo bio
Dinki, i njega je također. Nedaleko smo od kolibe patuljaka. Ako nam itko može pomoći, onda su to Trpko i Mudra. Nećemo dugo, Zmajko. Ali ja sam još uvijek žedan. Koliko ti puta moram ponoviti, ženo, moderna znanost ima rješenje, a ne ti tvoji fosilni biljni napici. Ha, može li ta tvoja znanost riješiti ćelavost i činiti stvari nevidljivim, izliječiti štucanje? Moji napici mogu. Štucanje? Nevažno kao cvrkut vrapca u velikom svijetu problema, osobito kada dođe do... Pa oko čega smo se ono svađali? Ha, ne mogu se sjetiti, Trpko. Usoljenog miše starava! Prosti, Trpko, nisam te htio uplašiti. Dopusti onda da ti čestitam na uspješnom nenamjernom uspjehu. Sebastijane, ni riječi više dok ne kušaš moje kolačiće smanji manji. Smanji manje. Fuj. A, doveo si i prijatelja. Uzmi 2. Svakako. Sve zadovoljstvo, Mudra. A, Ne ljuti je, pojedi. Što se događa? Mudra! tadam! Mi smo se smanjili. Govorila sam ti da će moji čarobni kolačići djelovati. Bio sam siguran da će zakazati i pretvoriti ih u vodenjake ili slično. Ali kako ćemo se vratiti na našu normalnu veličinu? Kako? Morat ćemo provjeriti vrijede li moji rasti pasti kolačići. Možda se i naviknem na to. Što te dovodi k nama, Sebastijane? Ljudi se pretvaraju u kipove. Kako znaš? Moderna znanost, dječače. Mislim što god to bilo nalazi se u vodi. Onda je to još ozbiljnije. Dođite sa mnom. Ali oprezno, djerveni, to su vrlo snažni napici. Da, ja znam stvačicu 2 o napicima. Neću to više nikada učiniti. Trpko, nevjerojatno. To je izvor života iz kojeg dolazi svaka kap vode za fantaziju. Čekaj, vrati. O ne, Što je, Sebastijane? Haidini roboti. Buše rupe u stijeni. Mnogo rupa. I ono što izlazi miješa se sa vodom života. To je problem moderne znanosti. Uvijek se stvar na kraju. Nema veze, Trpko. Dovoljno sam vidio. Haida truje vodu. To bi mogao biti kraj. Idemo. Mudra! Ali zašto si pila tu vodu? Nije. Samo ju je pogledala. Ali kako? Što je moglo? Ne vidim, čekaj, mislim možda da siguran sam, mogu, vidim. Trpko, ne! To je Haidino djelo. Vidio sam njezine robote rezaši, Korijenko. Zagađivali su vodu života. Zaustavimo ih. Mi? Zvuči kao ti i ja? Čarobni napitak, ha? Ako se borimo protiv najzločestije i najmoćnije čarobnice u cijeloj fantaziji, trebat ćemo majku svih čarobnih napitaka. Idemo, Korijenko. Kolačići djeluju. Malo mahovine neće biti na odmet. Onda kakav ti je plan, Sebastijan? Javit ću ti čim ga smislim. Dobar plan.
Idemo! Držite se! Samo naprijed vi, jer ćete vrlo brzo vidjeti ono što su i drugi vidjeli i što će i ostali vidjeti u vodi života. Svoju sudbinu. Svako živo biće fantazije postaće hladan kiv. I čak i vladarica Smjehuljica, Toren Bjelokosti će tada biti moj za sva vremena. Sa srećom, Sebastijane! Hvala, Zmajko! Treba će nam... Tu je Korijenko, izvor života. Od toga sam još žedniji. Ha? Bježi! I dalje, mislim da si trebao upotrebiti taj čarobni napitak za te robote. Ja, ali to je tvoj napitak. Tako je. Ja sam ga smiješao, a ti si ga mogao kušati da vidiš što može. A što ako ne može ništa? Onda je to mudričina pogreška, ona ga je smislila. Ja sam ga samo završio. A, što je to? Pogledajmo. Ali tamo je mračno. Ne bojim se ja mraka ili slično, ali drveću za život treba svjetlost. A ja ne mislim da... Jesi li već smislio neki plan? Zanima me, je li to ono što roboti rezači puštaju u vodu života? Što je to bilo? Što god da je, puna ih je voda. Mi smo vode muhe. Ne svjetlo, molim vas. Tko? Što ste vi? Vode muhe. Najružnije nakaze fantazije. Tako smo ružne da se bojimo pogledati jedna drugu. Samo misle o neizmjernu dubinu jada i očaja. Zato ste ovdje, skrivene u mraku. Da, zauvijek. Utopljene u suze bola. Znači, ovo nije voda. To su suze, patnje, bola i očaja. Ha? A ja sam mislio da su rasni pasti kolačići strašni. Oj! Šš! Ako ih ja pogledam, vaše suze bola, izbliza, što ću vidjeti u njima? Na svjetlu ćeš vidjeti više bola, tuge i jada, nego što ti ili bilo koje drugo živo biće može podnijeti. To je to! To su Trfko i Mudra vidjeli u vodi. Više bola nego što su mogli podnijeti. Roboti rezači buše rupe kako bi suze vodenbuha došle u vodu života. Onda nema načina da spriječimo zarazu svih stanovnika fantazije. To je Haidin plan. Bježi! Idemo! Jesi li možda smislio plan? Radim na njemu! Koja družba? Ja! Drugi put ti budi mamac! A nije da se ja bojim ili slično, ali... Ha? Vrtimo se u krug. Na putu sam da postanem drvorez i ne baš vrijedan! Znači, mislili ste da me možete zaustaviti? Pa kako ste to mogli pomisliti? Napokon smo se sreli, Haida.
Korijenko, napitak. Napitak? Ali još uvijek ne znamo može li uopće... Napitak? Čarobni napitak. Dovoljno moćan da ti se suprotstavi ako nas ne pustiš. Plan! Natrag! Upozoravam vas, ili ćete osjetiti snagu i moć ovog čarobnog napitka! I? Što ćeš onda, Haida? Uništite ih! Tvoj napitak pokvario sve! Uništio je Bodenbuhe. Osujetio moje šanse da zavladam fantazijom. Nisam htio. Bio je to moj prvi napitak. Najviše čemu sam se nadao bilo je malo dima. Eto samo to. Dosta! Počastit ću sebe užitkom tvog uništenja zajedno sa Sebastianom Baltazarom. Što je to? Korijenko, tvoj je napitak pretvorio Vodenbuhe u... Spasite me od ovih nakaza, želim da nestanu! Ima ih svuda kao insekata. Kad bih mogla dohvatiti jednog od vas. Čekajte, saču vas! Sad je prilika. Idemo. Nemojte samo stajati. Za njima. Oni bježe! Pobjedio si ovaj puta, Sebastiane! Voda, Sebastiane, pretvorit će nas u kipove! Mislim da se više ne moramo brinuti, zahvaljujući tvom čarobnom napitku. Preobrazuje najnesretnija bića fantazije u najsretnija. Što se događa? Jesam ja to! I poništio je također djelovanje suza bola. Misliš, mogu piti? Lakše, Korijenko, presušit će. Još jednom si zaslužio vječnu zahvalnost stanovnika fantazije, Sebastiane Baltazare. Hvala, vladarice, ali Korijenko je sve spasio svojim napitkom. Čarobnim napitkom! Onda drveni! Platit ćeš mi što si smiješao moje napitke! Ali ja nisam mislio Vrati si drveni! Ostalo mi je za tebe nekoliko rasti prsti kolačića! Smiješna mala bića postala su poznata kao smihuljčići. I tako je završilo još jedno poglavlje Priče bez kraja.
Oprostite, momci, klopa zove. Dolazim, draga! Ko njih jede, a? Sigurno ne ja. Što to tako dobro miriši? Tvoje omiljeno, pita od sirove gline. Promješaj malo ovu kamenu salaticu, ajde, dragi. Strpi se do ručka. Pet važnih minerala. Ti tvoji zalogajčići poješćeš nas i kuću i stan. Gdje je junior? Nije s tobom? Opet, to je treći put ovaj mjesec. Puna mi je kapa tih kamenitih. Svatko više od palca misli da nas može prebaciti. To je posljednja kap, zadnja uvreda. Hej ti! Dođi da te sredim, ti gomilo kamenja! Pokaži glade mi vidjećeš! Aha! Ne bojim te se! Iako sam sitan, ja sam dinamičan! Eto ti na, sad ćeš ti vidjeti! Ajoj, sad ću ti pokazati! Sad ću ti na! Joj, srećeš ti mene! Evo me, dolazim odmah! Hej, dođi velika lutko! Napravit ću krtikljak od tebe! Ajoj! Hej, daj, stisni gas! Vidjet ćeš ti mene još! Nije loše za moje godine, ha? Što je, sine? Preoštro? Ne, čist udarac. No, moj se želudac javlja, mislim. Točan kao urica. Vrijeme je ručku. Dođi, idemo. Tata, imam li vremena za jedan kratak posjet korijandaru? A otkad su tvoji posjeti toj maloj knjižari kratki? Idi, podgrijat ću i za tebe. Hvala, tata. Taj dječak i njegove knjige. Nije loše za moje godine. Au! Hej, gospodine korijandaru, hej! Sa stola gospodina korijandara. Dragi Sebastijane, zakasnit ćeš na večeru. Nema veze, tata kuha. PS, zaključaj kad izlaziš. Poruka će se uništiti sama. Bum. Nevolje su se nadvile nad dolinom moćno krotke planine. Znam čije je to djelo. Isto je sa svim velikima.
Dugo nas ovi kamenoglavci i kamenci smatraju bezvrednima, poput beskorisnih insekata, poput... Prljavštine između svojih prstiju. Umalo sam zgažen prošli tjedan. Ali sad mi je bolje. Živjeli, živjeli! Oprostite, ali siguran sam da vam kameniti nisu željeli zlo. Ej, to je Sebastian, ona može pomoći. Ne, on je velik, iznenađen sam da nas je i zamijetio ovdje dolje. A nemoj tako, Vinki. Ja možda jesam velik, ali nisam i zločest. Oprostite, nisam to... Ni vidio, ha? Vidite, kažem vam da smo već dugo gaženi i bacani. Predlažem, uspravimo se da nas vide. Predlažem, obračunajmo se s kamenitima. Sredimo ih, sredimo ih, sredimo ih, sredimo ih, sredimo ih. Sve što je Sebastian mogao učiniti, bilo je da krene sa bijesnim seljanima u neprijateljski pohod susjedima. Zadrži se, Vinki, zabrinuti su zbog nečega. Oni zabrinuti, mi smo nenagaženi. To je posljedna kap. Da ljudi! Vinki, gospođa Kamenita je zabrinuta. Radi se o mojem dječaku, Junior, on je. Ne plači, molim te, draga. Izvući ćemo Juniora nekako. Junior, tu unutra, sigurni ste? Možda je samo prošao. Ne, našli smo ovo pred ulazom. Juniorovo je njegova mala šuškavica. Ne budite zabrinuti, gospođo Kamenita, ja ću ga naći. Obećavam. Ti ćeš. Mi ćemo. Ideš ti sa mnom. Što prije nađemo Juniora, prije će dobiti ono što ga ide za rušenje našeg sela. Bez uvrede, Vinki, ali kako mi ti možeš pomoći? Vidite, veliki su ljudi svi jednaki, samo ispuhuju noseve na nas dolje. Imam vijest za tebe, veliki dječače. Moćne stvari dolaze iz sićušnih spravljanja. Jaki su otrovi u malim močicama. I još nešto. Ja pazi sada. Ovako mislim, to je zapravo prava stvar i tako. Sretno, Sebastiane. Čuvaj se. Juniore! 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 Wow! Wow! Oprosti, zaboravio sam na tebe. Ništa novo, posljednja uvreda. Kad sredim kamenite, ti si sljedeći, Sebastiane. Pa ispričao sam se. Pa klinac je mogao krenuti bilo kojim prolazom. Što ti misliš? Što ja mislim? Ja mislim da ovo nije mjesto za dijete, ma koliko ono bilo veliko. Stani, ovo je smiješno.
Zašto sam dopustio da ti odabereš prolaz? Što u njemu ne valja? Ne znam, možda je jednostavno premalen? Možda si ti jednostavno prevelik. Točno, a junior je veći od mene. Nema teorije da se ovuda provuče. To je zaključak koji priliči velikima. Ovako nikada nećemo naći juniora. Viki, jesi li to bio ti? Ne, Molim te reci da si bio ti. nisam bio ja. Možda je to bio on. Ha? I njegova djevojka tamo iza. Koliki su vrlo opasni. Joj, kolike zube ima. Da nas bolje pojedu, zar ne? Što ćemo sad? Pusti mene. Ima samo jedan način da ih sredim. Zato trebam punu koncentraciju. Ne miči se, dobro? Bez brige. Ha? Dođite vi čelavci, što? Bojite se mene malenog? Vinki, možemo li se na to kladiti? Sredit ću ih, vjeruj mi, ne bojim ih se! Ja, vrlo učinkovito, ali ne jako pametno. Nije loše za malca. Čujem te! To je kompliment. Juniore! Juniore! Ni traga, kako se tako veliko dijete može jednostavno izgubiti? Pšt! Viki, govori tiše. Sad si pretjerao, kod kuće me čeka cijela vojska. Ne, nemoj! Što se događa? Tlo je nesigurno. To sam ti pokušavao reći. Drugi put budi uporniji. Ako bude drugog puta... Uhvati se za nešto! Sebastijane! Radije ne bih ulazio tamo! Sebastijane! Ja meni pomože! Drži se, Sebastijane, drži se! Ne mogu, kamen je prevruće. Znam da nije ni mjesto ni vrijeme, ali... Vječoće, mrzim te kamenite! Drži se, Sebastijane, što god bilo, ne puštaj! Lako je tebi reći. Jadan junior. Jadni junior! A ako mi ne uspijemo, pa što će se desiti sa njim? Kao prvo i osnovno, on je za sve kriv. Kad opet sretnem tog kamenog dječaka, ja ću, smanjit ću ga plesanjem! Ha? Juniore, stari prijatelju, mogao bih te poljubiti. Prije ili posle njegova smanjivanja klesanjem? Najvažnije stvari najprije. Vidiš, nisu svi kameniti zločesti. On ti je spasio život. Je li? Pa moj život ne bi trebalo spašavati da nije njega. Dođi, juniore, vodimo te kući. Zovem se Vinki.
će mrak, a moj dječak još unutra. Ne brini se, draga, Sebastian će ga spasiti. Mora. Kako su Sebastian, Vinki i dijete Kamenitih ulazili dublje u spilju, postalo im je jasno da su bezizlazno izgubljeni. Ha? Juniore, ne! Šta se događa? Glava! Juniore, bježi! Brzo, ovamo gore! Gledajte, tu je izlaz! Spašeni smo! Vidi što si učinio, zločesto dijete! Vi Kameniti ste pravo zlo, zločesto dijete! A Vinki, pa nije htio, žao mu je. Znam, ali žao mi je, nas neće spasiti od ovoga! Čekaj! Vinki, stani! Vrati se! Ne možeš nas ostaviti! Pa možda ipak mislim jedna spašem bolje nego... A ne brini se, juniore. I mi ćemo pronaći izlaz. Pa, izgleda da smo ostali bez kamenja, kao i bez vremena. Nema straha! Očni stižu! Mama! Tata! Juniore! Moje dijete! Požuri, Vinki! Pali! Vinki, ovo tanko uže ne bi izdržalo nikoga. Malo povjerenja, molim, drž čvrsto! Drugi val! Besprijekorno. Sad, juniore, skači! Dođi, sine, mamici, ne boj se! Juniore, nema vremena za strah. Moraš odmah skočiti. Hajde, juniore, ne boj se, ti si hrabar dječak. Ako sitna buba bubika kakav sam ja, to možeš i ti. Bubika. Tako je, dođi! Oj, juniore, tako smo bili zabrinuti. Hvala što si mi spasio sina, Sebastiane. Hej, ne zahvaljujte meni. Zasluga je Vinkijeva. Nije to bilo ništa strašno. Nijedan posao nije pretežak za nas moćne. Da, znam, lijepa bubica. Junior je prekinuo rat i nakon dugo vremena ostavio Vinkija bez teksta. Da pokažu svoju zahvalnost moćnima, Kameniti su im pomogli izgraditi selo na mjestu do kojega Junior nije mogao doći. Vidi što si učinio, koliko ti puta moram reći da paziš na svoje velike šape! Sve je opet po starom, a zahvaljujući Vinkiju, Sebastian je shvatio da veličina tijela nema veze s veličinom duha. Vinki moćni imat će još bezbroj pustolovina,
Ali to je već novo poglavlje u priči koja nema kraja.